U ovom videu šijemo ovaj predivan komplet. Ostanite sa nama do kraja videa. Ja ću za ovaj naš komplet koristiti likru koja je sa jedne strane termo. Znači potrebne su nam mjere. Imamo obim grudi, obim struka, obim bokova, dužinu hlača, obim buta, dužinu rukava i dužinu gornjeg dijela. Hajde da krenemo. Ja sam naš materijal okrenula na naličje. Sada idemo izmjeriti dužinu hlača, to nam je 110. Ja ću podvući ovdje liniju. Sada ovdje idemo 22. Znači treba nam još jedna linija ovako, 22. Kada smo povukli jednu ravnu liniju, ovdje sada nam treba četvrtina obima struka. Kod nas je to ako je struk 60, polovica je 30, četvrtina je 15. Znači nama treba po 7,5 sa strane. 7,5, to je to. Znači bokovi su 20 cm od struka, to je standard. S obzirom da su ove naše helanke malo dublje, mi ćemo ipak ostaviti, evo, 22. Znači bokovi su nam 90, polovina je 45, a četvrtina je 22,5. Što znači da nam ovdje treba biti 22,5 cm. To je po, evo ga, 11, 22,5. Eto ga, to su nam bokovi. Sljedeće što imamo jeste obim buta. On nam je 51, znači 25 je polovica, četvrtina je ovdje, znači idemo krivulju. To je to. Sljedeće što nam treba jeste koljeno. Za zadnji dio naše trenerkice isto povučemo jednu ravnu liniju koja nam je u stvari linija pegle, odnosno linija našeg tkanja da nam ne bi nogavica išla ukrivo. Obim struka nam je 15, odnosno četvrtina je 15, znači ovdje idemo do linije 13 i ovamo još 3, to je 15. Idemo 22 do obim boka. Ovdje nam je znači 22,50. Sada znači ovu liniju možete ovako
Znači, za zadnji dio nam treba malo veća ova oblina zbog zadnjice. Idemo dalje. Ovdje nam je znači koljeno. Tu nam treba 16. I ovdje nam treba isto kao i ovaj po 15. Sada možemo krenuti na rezanje. Za naše hlače nam je potreban još pojas. Treba nam 30. Evo tako. Imamo tu 30, tačno 30 sa 20. Sada radimo gornji dio. Znači mora nam biti pregib materijala da nemamo naprijed šav. Ako nam je obim struka 60, znači četvrtina je 15, odnosno prvo izmjerimo dužinu 40. Sada znači obim struka nam je 15 i dodamo 6 cm, to je 21. Evo ga. Znači sad idemo ravno gore 12 cm. Ovdje znači pravimo vrat koji nam je 6 i crtamo krivulju. To je to. Ovdje ćemo dodati još centimetar za šav. Samo znači za ovaj nam prednji dio treba veći urez za vrat. To je to. Imamo prednji i zadnji dio, još nam treba rukav.
Evo, samo prenesete. I to ide dole ravno. To je naš rukav. Još imamo da urežemo naš prednji dio. To je to. U stvari ne trebamo. Ovaj ovdje. Ovaj ovdje. Još jednom, znači pošto je ovo urezano u rame, nama standardno rame počinje otprilike ovdje. Znači ako nam je rukav 60, imamo još da podvrnemo dovoljno materijala. Naša širina rukava je 47 cm. Tu je materijala koliko smo imali i ostavit ćemo. Još nam je jedino preostala je kapuljača. Evo, taman ovdje. Može stati da vidimo. Znači, treba nam prednji dio i zadnji dio našeg. To je to. Evo ovako. To nam je nekih 35, evo mi ćemo staviti na 40 cm. To je znači kapuljača. Ovdje ćemo podvrnuti. Još nam trebaju samo vezice za rukav i za dužinu gornjeg dijela. Zato ćemo iskoristiti ovaj ovdje komad. Idemo sada šiti naš komplet. Prvo što šivamo jesu korak, jedna prednjica i jedna zadnjica.
Sada šijemo gornji dio. Prvo sastavljamo bočne strane. Zatim ubacujemo rukav. Kada smo sastavili rukav, treba da ga ubacimo na naš, znači prednji dio je kraći. Sad ćemo mi da vidimo. Znači nije ovaj, nego je ovaj. Znači ovdje imamo jedan dio kraći, isto nam je prednji dio kraći, tako da, znači to, ovaj nam se šav treba uklopiti. To je naš rukav. Idemo drugi nabaciti. I dužinu ćemo obraditi. Ja ću probati svoju mašinu da vidim da li. Ok, jeste. Znači, naša sljedeća operacija jeste podvrtanje nogavica. Ja ću tu ići nekih centimetar, centimetar i pol. Ako niste vješti u ravnanju, imate kupiti ovaj magnet koji zalijepite ovdje i on vam tačno određuje širinu koja vam treba. Kada smo završili naše nogavice, idemo na rukav. Ja ću ovdje označiti iglicom sredinu, jer hoću da mi ovdje se veže, a ne ovdje. I ostavimo otprilike centimetar odakle počinjemo šiti. Tu ćemo uvući našu trakicu. Znači od iglice ostavimo centimetar, sasvim je dovoljno. Tako ćemo i sljedeći rukav.
I imam dužinu našeg gornjeg dijela. Znači označimo sredinu prednjeg dijela. Možete kredom, ali evo meni je lakše iglicom. Znači isto ostavimo jednu rupicu od centimetar do 2 kroz koju ćemo provući trakicu koju smo sašili. Sljedeće što radimo, treba našu kapuljaču da podvrnemo. Evo ja ću ići 2 puta. Znači označimo sredinu prednjeg dijela. Ovdje ćemo staviti mali cvik. Tako. Znači naša kapuljača kreće. Ja ću je ovdje prebaciti jednu preko druge. Ovako. Znači ovdje smo našli sredinu prednjeg dijela. Kapuljaču ćemo preklopiti i idemo prošiti. Meni se ona savršeno uklopila. Sada imamo da izvrnemo naše trakice. Koristit ćemo jednu špenadlu, zihericu, kako ko kaže. Jedna će nam trebati za rukav, druga će nam trebati za dužinu našeg gornjeg dijela. To je naš gornji dio. Sada uvlačimo kroz ovu rupicu koju smo ostavili. Uvlačimo našu trakicu. To je to. Drugu našu trakicu ćemo prepoloviti na pola. I uvući na rukave u predviđenu rupu koju smo ostavili. Jedan i drugi rukav. Znači ovaj ovdje dio ćemo ovako ubaciti unutra i malo ručno uhvatiti da nam ne vire ovi krajevi. Još nam je samo ostalo da prišijemo
našu etiketu i gotovo je. Naš kompletić je gotov. Ako vam se sviđa, lajkujte, komentarišite, subscribeujte se na naš kanal, a mi se vidimo ponovo. Vaša Ami.